Dobar dan i dobrodošli na još jedan edukativni seminar koji vam predstavlja Wellness Solutions. Danas ćemo govoriti o tradicionalnoj kineskoj medicini i psihološkim utjecajima karantene. Dakle, reći ću vam nešto o sebi. Za početak, moje ime je Violeta Mišić-Losako. Ja sam prvostupnica tradicionalne kineske medicine sa sveučilišta Westminster u Londonu. Sveučilište Westminster je jedno od najboljih komplementarnih i najboljih sveučilišta za komplementarnu i alternativnu medicinu u Velikoj Britaniji. Ja sam također i članica Hrvatskog udruženja za akupunkturu, pridružena članica koja djeluje pri Hrvatskom liječničkom zboru. Također i instruktorica joge i pilatesa i izvanredna studentica prve godine diplomskog studija neverbalnog teatra u Osijeku na Akademiji za umjetnost i kulturu. Iza sebe imam više od 20 godina profesionalnog iskustva u wellness i zdravstvenoj industriji u Londonu, u jugoistočnoj Aziji. 2 godine sam radila u jednoj od najboljih svjetskih spa i wellness destinacija Kamalaya na Koh Samuyu na Tajlandu. Imam više od 12 godina iskustva sa akupunkturom, sa tradicionalnom akupunkturom. Specijaliziram se u liječenju raznih vrsti boli, a kao također i psihološko-emotivnim oboljenjima. Trenutno sam jedina ambasadorica koja predstavlja Hrvatsku na Global Wellness Day, to je svjetski dan wellnessa koji se događa jednom u godini. Ove godine u subotu 13. lipnja. U 150 zemalja diljem svijeta, na svih 7 kontinenata, i to je jedan dan kada je neprofitan dan, kada se cijela wellness zajednica u cijelom svijetu ujedini i na jedan način pokušavamo osvijestiti ljude oko sebe i o prevenciji bolesti, o zaštiti i čuvanju zdravlja, o trenucima da stanemo i da razmislimo o tome kako dišemo, kako jedemo, kako razmišljamo. I u subotu ću zajedno sa još 4 centra u Osijeku proslaviti ovaj dan, o tome nešto kasnije. Dakle, današnje predavanje biti će o psihološkim utjecajima karantene i samoizolacije. Svima nama dobro poznate, zadnjih 5 mjeseci cijeli svijet govori o tome. Reći ćemo nešto i o znanstvenim istraživanjima i što nam ona govore, o posttraumatskom stresnom poremećaju, PTSP-u, koji je anksiozni poremećaj i vrlo moguće veliki dio populacije, barem sigurno jedan određeni dio populacije je bilo izloženom ovakvom traumatskom, gotovo svi, sad ovisni kako se ko nosio s time, koliko je neko bio otporan, ali o tome ćemo isto kasnije. Dakle, o tradicionalnoj kineskoj medicini i kako tradicionalna kineska medicina liječi mentalna oboljenja, mentalno zdravlje, što u stvari više to ćemo vidjeti kasnije, prevelo na nekako psihoemotivno, odnosno duševno zdravlje, što je akupunktura i kako znanost objašnjava akupunkturu. Dakle, karantena nama vrlo dobro poznata riječ. Da li znamo da li dolazi riječ iz Italije, još u 14. stoljeću. Karantena znači 40 giorni, 40 dana, kada su brodovi koji su pristajali tada u Veneciju plovili i bili izloženi onim lukama u kojima je bila zaražena populacija. U to vrijeme su isto harale razne zarazne bolesti i na taj način se je izoliralo oni mornari koji su plovili po tim dolazi iz tih luka kako bi se zaštitilo stanovništvo. Tako isto ta epidemiolozi diljem svijeta i osobito kod nas u Hrvatskoj, ja sam izuzetno zadovoljna i
ponosna na to kako je Hrvatska riješila cijelu ovu situaciju, kako se i danas s time bori, i na odgovornost velikog dijela našeg stanovništva na cijelu tu komunikaciju između stručnih osoba i stanovništva, i to nam naši znanstvenici cijelo vrijeme govore, i medicinsko osoblje, na taj ponos na Andriju Štampara koji je osnovao zdravstveni sustav. I kada čovjek malo više radi istraživanja na tome, zapravo vidi koliko je to bitno, ta komunikacija. Isto tako, ovo što ja sada radim, to je ta edukacija, komunikacija o tome kako prepoznati simptome, psihološke simptome karantene, kako potražiti pomoć i na vrijeme ih liječiti. Karantena je jedno stanje, razdoblje ili mjesto izolacije koji su smješteni ljudi koji su dakle bili izloženi zaraznim bolestima, a izolacija je nešto drugo. Izolacija je odvajanje ljudi kojima je dijagnosticirana zarazna bolest od ljudi koji nisu zaraženi, odnosno bolesni. U ovakvim slučajevima preventive u samoizolaciju sami znamo su išli svi oni ljudi koji su bili kontakti od zaraženih osoba, u nekim zemljama, može i u Hrvatskoj, kontakti od kontakata, tako da na jedan način svi oni koji su bili prisilno dovedeni u tu samoizolaciju, naravno zbog dobrobiti zajednice i kontrole COVID-19 virusa, bili su izloženi jako velikom stresu i poremećajima koji se dugotrajno i dugoročno mogu riješiti, odnosno ne samo u Hrvatskoj, dakle, nego i u cijelom svijetu. Svjetska zdravstvena organizacija i Ujedinjeni narodi nam vrlo jasno od početka govore tijekom, znači, karantene i nakon karantene upravo da obratimo pozornost i bitnost, važnost mentalnog zdravlja. Znanstvene istraživanja, mnoga znanstvene istraživanja nam govore o tome da nedostatak fizičkog kretanja, briga oko zaraze nas sami, zaraze osoba s kojima živimo, ako imamo u obiteljima starije osobe, znači gubitak člana obitelji. Svi vrlo dobro znamo što se dogodilo nama u susjednoj Italiji i nekim drugim zemljama. To su sve ljudi, to su sve osobe, to su sve članovi nečijih obitelji, to su velike gubici, i u takvom jednom stresnom okruženju, stresnoj situaciji, izvanrednoj situaciji stvara se određeni pritisak na naše emotivno, psihološko stanje, na naš živčani sustav, imunni sustav, endokrinni sustav. Dakle, bitno je naravno imati određene vještine i biti otporan na sve to, no međutim bitno je prepoznati i slabosti koje imamo i pravovremeno se liječiti. Dalje, sam taj osjećaj izolacije, znači nedostatak socijalnog i društvenog i fizičkog kontakta sa ljudima, nemogućnost izlaska van, nemogućnost kupovine osnovnih potrepština, lijekova. Ako ste dolazili iz neke evropske zemlje, vraćali se u domovinu pa bili pod utjecajem, morali ste biti izloženi samoizolaciji, mjerama samoizolacije. Dakle, to su neke stvari koje su bili nametnute i neki pojedinci se možda nisu tako, možda jednostavno ne razgovaramo još dovoljno o tome, a ovo je problem zapravo mentalno zdravlje. Evo, ja kad govorim sa kolegama, pogotovo sad u vezi organizacije Svjetskog dana wellnessa, taj problem je prisutan svugdje u svijetu. Neke zemlje, ja sam jako u kontaktu još sa Velikom Britanijom i sa Italijom, osobito Velika Britanija, gdje su većina mojih kolega akupunkturologa, ja sam bivši član Britanskog društva za akupunkturu, razgovaraju o tome na koji način mi možemo pomoći, na koji način ne samo sebi, već i drugima, i na koji način jednostavno osvijestiti stanovništvo, osvijestiti naše pacijente da traže pomoć kada im je ta pomoć zaista potrebna. Jedan od velikih problema tijekom cijele ove situacije bila je i stigmatizacija. Znači,
sam odlazak u jednu takvu izolaciju i mišljenje naših, ne znam, susjeda, prijatelja, zajednice, jedna takva stigmatizacija, zamišljanje da su ti ljudi takve velike ugroze, znači nekakav sram, nekakva krivnja, to je sad dodatan stres koje te osobe proživljavaju. Osobito one osobe koje imaju povijest psiholoških ili psihijatrijskih oboljenja, osobe koje dolaze iz obitelji u kojima je prisutno nasilje, osobe sa kroničnim bolestima. To su sve članovi naše zajednice kojima je možda ne samo bila potrebna i kojima je pružena potreba zahvaljujući našem altruizmu i našem narodu koji je zapravo i htio i pomoći i pomagao. Ta pomoć i dalje treba biti konstantna i trebamo pričati o ovakvim mogućim psihološkim utjecajima i nakon karantene. Dakle, govorit ćemo o posttraumatskom sindromu PTSD-u, posttraumatskom stresnom poremećaju ili PTSD-u. Stvara se određena vrsta anksioznosti, depresije, napada i panike, nemogućnost nošenja se sa situacijom, negativne misli o sebi, o drugima, o cijelom svijetu. Znači, u tim trenucima neke osobe su se nosile sa ovom situacijom možda puno bolje, znači kada je sve stalo. Imali smo više vremena za odmaranje, za refleksiju, za rad onih stvari koji jednostavno nismo radili dugo vremena jer smo ušli u jedan takav repetativni, reklo bi se kao rat race, ubrzani ritam. Dakle, kad je sve stalo, pogotovo, kažem, ako je bilo nametnuto zbog epidemioloških mjera, bilo je izuzetno nekim pojedincima teško nositi se sa ovakvim situacijama. Tu može doći do loše koncentracije, do ljutnje, do emotivne iscrpljenosti, zbunjenosti, straha, bespomoćnosti, svih onih emocija, samoće, tuge i brige i naravno, nažalost, do suicidalnih misli. A o tome, isto kažem, se treba razgovarati. Mi imamo jedno veliko iskustvo sa našim veteranima iz Domovinskog rata i PTSD-u. Ti ljudi isto možda su se osjećali na jedan način stigmatizirani. Kažem, pogotovo trenutno u ovim kineska medicina, način na koji se kineska medicina odnosi prema zdravlju je prije svega preventativno. Znači, osvještavanje svih onih najmanjih simptoma kao što su nesanica, pa i emocije kao što su strah i ljutnja. To su neke stvari koje se kasnije mogu razvijati u neke druga psihološka, odnosno patološka oboljenja. Znači, posttraumatski stresni poremećaj je anksiozni poremećaj koji se može razviti nakon traumatskog događaja i ovisno o tome koliko je dugo vremena trajala karantena ili samoizolacija, toliko ti simptomi mogu biti pojačani. Dakle, sada ćemo malo više govoriti o tome što je akupunktura, odnosno kako kineska medicina razmišlja o ovakvim oboljenjima. Prije svega, akupunktura se koristi kao dodatak konvencionalnoj medicini. Ja sam imam priliku surađivati sa Hrvatskom udrugom bolesnika s kroničnom boli koja djeluje pri Kliničko-bolničkom centru u Osijeku. Ne znam da li sam ranije spomenula ambulantu za bol, da se akupunktura može dobiti preko zdravstvenog sustava, što je izuzetno dobro. No koliko mi je poznato, pošto se liječnici u toj ambulanti fokusiraju na bol, možda nekakva psihološka oboljenja, stres, anksioznost i depresije nisu pokrivene. Tako da u svakom slučaju u takvim situacijama trebate znati da se možete obratiti i tradicionalnim akupunkturistima koji su u vašem gradu. Nadalje, akupunktura
je jedna od 5 grana kineske medicine. Kineska medicina je 1000 godina stara, star zdravstveni sustav, oko 5000 godina star zdravstveni sustav, testiran, isproban, koji se koristi u zemljama dalekog istoka, u Kini, u Tajvanu, Koreji, Japanu. I zapravo tijekom ove COVID-19 pandemije u svim tim zemljama i osobito u Kini, jer znam da sam radila u početku same pandemije jako puno istraživanja upravo o tome kako kineska medicina može pomoći u ovakvim slučajevima, jer prije svega u jačanju imunog sustava, i jako dobro znamo da su neki simptomi osim respiratornog sustava bili i simptomi probavnog sustava. Dakle, način na koji kineska medicina promatra pojedinca je da ne odvaja tijelo od uma, i to je vrlo bitno istaknuti. Znači, svi njegovi emotivni i fizički simptomi su dio jedne cjeline. Akupunktura je u 21. stoljeću jedna od najpopularnijih komplementarnih medicina i u Kini se koristi u sklopu zdravstvenog sustava. Nažalost, na zapadu, osim u nekim državama, ja sam izuzetno ponosna što se koristi u Hrvatskoj u zdravstvenom sustavu, ali evo u ovoj situaciji tradicionalni akupunkturisti, pošto nismo još uvršteni u dio zdravstvenog sustava, nismo mogli pomoći, ali evo možda na ovakav jedan edukativni način i naravno dalje kroz tretmane akupunkture još uvijek možemo pomoći, naravno, jer problemi s kojima se suočavamo nakon karantene su još uvijek prisutni i mogu biti prisutni još dugo nakon završetka ove pandemije koja je u nekim zemljama još nigdje blizu. Dakle, tradicionalna kineska medicina sastoji se od 5 grana, akupunktura je jedna od tih grana, a biljna medicina je izuzetno sofisticiran dio i zapravo u ovoj COVID pandemiji se u Kini jako puno koristila drevna biljna medicina, to su preparati koji zapravo se koriste radi ublažavanja simptoma, možda probavnih simptoma, nekih respiratornih simptoma, glavobolja, i komplementiraju zapravo zapadnoj medicini i jačaju organizam. Stoga samim time zapadna medicina u ovakvom slučaju kao što je pandemija koronavirusa bila, jer neke države jednostavno nisu imale dovoljno respiratora, i kako bi se što dulje produžilo cijelo to zaustavljanje virusa, na ovaj način se individualno pojedinacima isto moglo pomoći. Nutricionizam je jedan od tih 5 grana, tujna masaža u kojoj se uvrštava i bone setting, što znači jedna vrsta kiropraktike koja dolazi u stvari iz tradicionalne kineske medicine, i qigong vježbe. Ne znam ako ste gledali na nekim YouTube videima za vrijeme COVID pandemije, dosta zapravo određeni profesori i vrhunski znanstvenici, liječnici tradicionalne kineske medicine i u Hubeju i u Wuhanu su bili radili alongside, znači skupa sa svojim kolegama zapadne medicine, i jedna od komplementarnih dijelova qigong vježbe je bilo korišteno za vrijeme ne samo rehabilitacije pacijenata, nego i za vrijeme ove virusne infekcije u bolnicama. Dakle, tradicionalna kineska medicina ima jedan holističan pristup liječenju, ne odvaja tijelo od uma. Mi kad govorimo o mentalnom zdravlju, u kineskoj medicini mi govorimo više o nekakvom sjedinjenju uma i tijela. Također kineska medicina ne gleda samo gleda i na najsuptilnije i
na nematerijalnu vitalnu tvar. Mi govorimo o čiju, čiji je ta vitalna energija, ali najsuptilnija, ko naravno ne možemo vidjeti. Najsuptilniji oblik te vitalne tvari je odnosno shen se na kineskoj medicini prevodi kao heart mind ili consciousness ili svijest. A njegovo je utočište u srcu, upravo u srcu, a srce je viđen kao vrhunski organ kao koji se uspoređuju sa carom jedne države, a kaže se kada je car je u jednom stanju mira, cijela nacija je u miru. Znači kada je srce u jednom stanju mira, odnosno heart mind, consciousness, svijest, a tu svijest povezuje na taj dah, naš dah, kada je smiren, svi ostali organi su u ravnoteži. I tu se smatra da je osoba fizički, odnosno emotivno zdrava. Dakle, akupunkturom, ubadanjem tankih sterilnih iglica od nehrđećeg čelika u određena mjesta na meridijanima koji prolaze kroz tijelom, postoji 12 osnovnih meridijana koji prolaze kroz sve vitalne organe, unutarnje organe u tijelu, nastoje dovesti i tijelo i u jednu homeostazu, ravnotežu kako bi se potaklo ozdravljenje. Zapadna medicina nam govori o novim znanstvenim istraživanjima, o tome kako znanost objašnjava akupunkturu, o tome ćemo nešto kasnije. Uglavnom potiču se određene fiziološke reakcije. Između ostaloga te fiziološke reakcije su i lučenje određenih neuroprenosnika kao što su endorfini, serotonini, noradrenalin, hormon stresa. Znači regulacija živčanog sustava, osobito parasimpatetičkog živčanog sustava i čime se razvija jedan osjećaj ravnoteže, mira, radosti, sreće. Svaka iglica koja uđe u tijelo, dakle, ona nam omogućava jedno smirenje nakon toga, bez obzira o kojem je problemu, na čega se fokusiramo. Kada dođe do stagnacije u tim meridijanima, meridijani su bili uspoređivani kao rijekama koji teku. Kada se stvori jedna stagnacija u tijelu, u protoku tih meridijana ili nedostatak te energije, tijelo kao povezana cjelina dođe do jedne neravnoteže. Dakle, i to zna biti razlog nastanka određenog oboljenja, jer taj taj heart mind, emotions, te emocije utječu na chi, koji je suptilan oblik vitalne tvari, i utječu također i na krute tvari, odnosno essence, kao što su unutarnji organi, mišići, kosti, i jedna ta teorija, ta tri osnovna te tri osnovne tvari se zovu zapravo tri blaga, three treasures: Qi, Shen and Essence, or Jing. Kineska medicina nam govori, dakle, da emocije, mentalno zdravlje utječe na fizička oboljenja, simptome kao što su glavobolja, nedostatak daha, probavne smetnje, palpitacije, nesanice, bol u prsima, kašalj, umor i druge. Govorit ćemo uskoro o tome kako određena emocija utječe na, svaka emocija utječe na određeni organ i na cirkulaciju u čiju. Rekli smo, dakle, da chi ili vitalna energija teče kroz kanale, kroz meridijane u tijelu, u razmacima između mišića i kože. I da su poremećaji mentalnog zdravlja, poremećaji zapravo u protoku čija. Akupunktura smo rekli da aktivira određene točke na tim meridijanima i time upravlja, odnosno regulira protok čija u tijelu. Također rekli smo da je Shen ili heart mind najsuptilnija i nematerijalna tvar u tijelu, a to bi podrazumijevalo, znači, svu našu kognitivnu svijest, naše razmišljanja, uviđanja, memoriju, sjećanja, razmišljanja pod heart mind.
Stagnacija energije u tijelu, stagnacija čija stvara, mi bismo rekli, jednu vrstu topline u tijelu, jednu vrstu vrućine u tijelu ili inflamacije, kako bi zapadna medicina rekla, i također sluzi. Znači, što je veća inflamacija i što su veći problemi, recimo, koji nisu samo, ne dolaze samo iz jednog organa, nego mogu doći iz više, stvaranje jedne sluzi, oni kažu phlegm in the body, sluzi koja zapravo dalje usporava taj protok energije, i često kod raznih oblika, konkretno depresije, možemo vidjeti na jeziku, kao jezik je jedna vrsta dijagnostika pulsa i jezika, naslage na jeziku, što su deblje naslage, govori nam o prisutnosti određenih vrsta patogena. To je u ovom slučaju phlegm ili damp, vlaga u tijelu. Zapravo usporava naš usporava naše misli, stvara nam jednu vrstu konfuzije, težine, zbunjenosti, tog potiskivanja, te ljutnje, i to je ta depresija koju imamo, i treba znati od kud početi i kako to liječiti. Znači, rekli smo da svaka emocija utječe na određeni organ. Na primjer, ljutnja ima jako veliki utjecaj na jetru. Svi mi kažemo, kad nam neko ide na jetru, da u stvari nam ide na živce, da nas živcira. Kod nas u našoj narodnoj medicini, koje nam naše bake govore vrlo jasno, recimo, ne hodaj bos, jer hladnoća dolazi iz stopala. Zadnja točka bubrežnog kanala je upravo na stopalu. Ta hladnoća se penje gore prema bubrezima. Pokrivajte leđa, pogotovo mladim djevojkama, kad kažemo pokrivajte leđa, pokrivajte pupak, jer ta energija dalje ulazi u bubrege, može preći na mokračni mjehur, može preći na jajnike i kasnije imati problema u reproduktivnom sustavu, mokračni mjehur, cistitis. Dakle, ta medicina je tradicionalna i može se naći istovjetne nekakve vrijednosti i u drugim, kao i u našoj tradicionalnoj medicini. Dakle, emocije koje djeluju na jetru, one raspršuju či koja ide gore prema glavi. Znači, glavobolje, zujanje u ušima, crvenilo u očima, sve te probleme akupunktura može regulirati, i te probleme, ovisno od osobe do osobe, neka osoba potiskuje te probleme, što dalje može prouzrokovati, recimo, depresiju, a neke bitno je da se te emocije izražavaju. Znači, bitno je kako se manifestiraju od osobe do osobe i ovisi o stanju, odnosno otpornosti osobe. Rekli smo, u ovoj krizi, ovisno da li je osoba već bila kompromizirana, ili je kronični bolesnik, recimo, ili je bila već osoba koja ima određene psihološka oboljenja od prije. Znači, ovisni o vještinama, o alatima koje ta osoba ima kako bi se nosila u ovoj situaciji, o komunikaciji koju ima sa drugima. Nadalje govorimo o ljutnji, koja, osim da će to mogu biti osjećaj razdražljivosti, frustracije, mržnje, gorčine, i sve oni utječu na jetru. I rekli smo da potisnuta ljutnja stvara depresiju. Znači, u ovakvim trenucima bitno je prepoznati ove osjećaje. Glavobolje, kronične glavobolje, uvijek postoji razlog, možda je dehidracija, možda je vrijeme, ali uvijek postoji razlog, jer emocija je jedan veliki čimbenik i veliki jedan patogen po teoriji 5 elemenata po kineskoj medicini, i na to trebamo obratiti pažnju. U kineskoj, kad se prevodi depresija, znači zapravo to netečenje energije, zapletene energije, začepljene energije ili stagnacija.
Nadalje, ta ljutna i bijes može preći na želučane probleme. Vrlo veliki udio stanovništva, od 85% stanovništva, rekla bi, u velikim gradovima, u Londonu, ja sam radila sa velikim brojem stanovništva koji zapravo su pod velikim stresom i jako loše se hrane. I to je predispozicija zapravo za jedan takav patološki razvoj bolesti koja iz emocija kroz lošu prehranu krene na želudac, utječe na srce. Znači ta inflamacija nakon stagnacije, javlja se ta određena vrućina, toplina u tijelu koja prelazi na srce, može preći na srce, stvarati nesanice, razdražljivost, znojenje, ekscesivno znojenje, osobito ako je osoba čak i fizički aktivna, onda može još i više utjecati na srce. Ako osoba se ne hrani zdravo, ako puno jede recimo masne hrane, to su osobe koje mogu razviti probleme kao što su ateroskleroza, kasnije možda dijabetes. To su sve osobe na koje emocije još i više mogu utjecati da se razviju u neke veće probleme. Tuga zahvaća pluća, slabi pluća i slabi srce. Cijeli taj gornji dio kineska medicina razvoja gornji, middle and lower jiao, 3 različite dijela. Ovaj gornji je najnježniji, pluća su najnježniji organ i zapravo emocije žaljenja, ako je neko umro, ako je nekoga izgubio, pogotovo u ovakvoj jednoj krizi, dodatno uz virus i slab imunitet može oslabiti funkciju pluća, jer pluća kao organ mogu primiti do 5 litara volumena kisika, a ako je pogotovo kada neko žali, njegova postura se promijeni, dah postaje kraći i sve su to nekakvi dodatni problemi koji se mogu stvoriti ako na vrijeme ne prepoznamo emocije. Grief, žaljenje je u redu, no međutim ništa preekscesivno i ništa znači kineska medicina jasno gleda u stvaranje te homeostaze u tijelu, da je na yin i yang, znači da nam je sve u nekakvom umjerenom odnosu. Osim toga, tuga dovodi i nedostatak, znači langčija, energije pluća, rekli smo da disanje slabi, dolazi do umora, osjećaja nelagode u grudima, depresije ili plaća. Briga koja se stvarala tijekom ove pandemije, koja se stvara još i danas zbog ekonomskih razloga, financijskih razloga, gubitka nama nekoga dragoga, isto je česti uzrok bolesti i briga zapravo kaže se da je not the chi, ona stvara čvorove i stagnaciju čije u tijelu, zahvaća pluća, ali isto tako zahvaća i slezenu. Slezena, znači kad mi govorimo o unutarnjim organima, u kineskoj medicini potpuno drugačije razmišljanje i kontekst bolesti nego u zapadnoj medicini. U tim slučajevima brige, znači disanje isto tako postaje plitko. Imamo neugodan osjećaj u grudima, naravno ako to briga, rekli smo, zahvaća pluća. Napetost u ramenima, ponekad i suhi kašalj. Nadalje, ako zahvaća slezenu, tu se događa problemi sa apetitom. Apetit nam slabi, događa se nadutost, stolica postaje mekša i cijeli se sustav, znači, poremeći, stvara se ta stagnacija splinčija, jedna određena vlaga u tijelu, flem u tijelu i na temelju ovih drugih emocija, patogena, kao što su virusi, ali emocija i loše prehrane, stvara se jedna neravnoteža u tijelu koja se treba ne samo sa akupunkturom, nego čak i sa nutricionizmom i sa biljnom medicinom regulirati. Strah, naravno, strah od trenutne situacije, strah od što će biti sutra vezano za ovakvu krizu. Znam i sami, dosta poduzetnika je imalo probleme sa tim da li će, kada će početi raditi, kako će preživjeti.
To je strah koji je veliki dio naše populacije, ne samo u Hrvatskoj, nego diljem svijeta ima trenutno i može biti naravno kronični ili iznenadni, anksiozni strah. On istrpljuje či bubrega. Či bubrega nam je izuzetno bitno zato što je stvara či bubrega je jedna konstitucija, snaga našeg tijela koje smo naslijedili od naših roditelja, nekakav genetski materijal i one energije koje unosimo u tijelo tijekom života. Ko se troši? I zašto je zapravo kineska medicina meni prekrasna? Zato što je tako jedna mudra, drevna medicina koja nam govori da unaprijed razmišljamo i planiramo ovaj život koji se mijenja svakih 7 godina. Znači da mi nekako naučimo pace ourselves, da se nekako sagledamo i da usporimo se na vrijeme da bismo sačuvali tu energiju kroz godine i godine. Kad budemo stariji, čija energija bubrega je povezana sa jačinom i snagom kostiju, kose, sluhom, a to se naravno slabi kako mi starimo. Kod djece pošto ta energija čija ide prema dole, znači iscrpljuje čiji bubrega i spušta čiji, kod djece se stvara noćna enureza od straha, raznih trauma, djeca po noći mokre i to morate povezati sa emotivnim događajima u njihovom životu. Inkontinencija kod odraslih, proljev kod odraslih recimo. Nekako nadam se da sam vam kroz do sada razgovor i informacije stvorila dojam da je tradicionalna kineska medicina zapravo sagledava cjelovito, sagledava i emotivno i fizičko stanje osobe i jako dobro djeluje preventivno i budite odgovorni ne samo da ostanete doma, nego budite odgovorni i prepoznajte sve one simptome možda koje nemate vi, ali možda neko ima od vaših prijatelja. Budite tolerantni, shvatite da nije svima jednako i da nije svima lako, ne sudimo druge, jednostavno pokušamo i pomoći i pronaći odgovarajuće rješenja za njihove tegobe. Znanost, nešto ćemo sada reći o tome kako znanost objašnjava djelovanje akupunkture, osobito na djelovanje imunog, živčanog i endokrinog sustava. Psihoneuroimunologija je jedna nova grana, novija grana znanosti i zapadna medicina nam zapravo govori točno na koje mehanizme u tijelu djeluje stres, odnosno emocije. Na to se isto možemo nadovezati kroz tradicionalnu kinesku medicinu i akupunkturu, način na koji se stvaraju određene fiziološke reakcije u tijelu. Rekli smo prije da su aktivacije neuroprijenosnika. Svaka iglica koja uđe u tijelo stvara određenu mikroranicu. Kada se porežete, vaše tijelo nastane nekakav rez, vaše tijelo samo zacjeljuje. Jel' tako? Bijela krvna, trombociti, sve, znači endorfini, ako se dolaze do nekakve veće ozljede, naše tijelo samo ruči endorfine. Endorfini su natural pain killers koje naše tijelo proizvodi, lijekovi protiv boli. I 1000 puta su jači od morfija koji je najjači lijek protiv boli na tržištu. Znači, akupunktura sa stimulacijom te akupunkturne točke zapravo isto tako i prekida živčane signale od periferije kroz leđnu moždinu prema mozgu i na taj način zapravo prekidajući te živčane signale smanjuje bol. To je jedna od znanstvenih istraživanja, zove se control gate theory, teorija kontrole živčanih vrata. I isto tako kao i lučenje u ovom slučaju endorfina i serotonina, hormona sreće, rekli bismo, i utječu na naše raspoloženje, na regulaciju emocija, na relaksaciju, a također znači utječe na depresiju, anksioznost, stres i ovisnost, razne vrste ovisnosti. Moramo biti svjesni da u ovakvoj jednoj situaciji dosta ljudi će potegnuti za nekim određenim supstancama, da li je to povišeno konzumiranje nikotina, alkohola, droga.
Znači, to su ti nedostaci tih hormona koji nas zavaravaju i čine nas sretnijima. Vrlo dobro znamo da sa vježbanjem da islučuje tijelo hormone endorfina. To je izuzetno bitno i kasnije ću vam isto napomenuti što imamo pripremljeno za vas vezano za to. Neke druge teorije akupunkture, odnosno kako znanost objašnjava akupunkturu, je povećavanje lokalne mikrocirkulacije u tijelu, sužavanje i proširenje krvnih žila. Učinkovita je dakle za regulaciju visokog krvnog tlaka, što u ovakvim slučajevima kod stresa nam može biti izuzetno korisno. Ja ću se trenutno fokusirati na ona znanstvena istraživanja vezana za emocije, ali akupunktura je izuzetno učinkovita za liječenje bilo kakve vrste boli. Ok, dolazimo do kraja ovog videa. Ja ću malo požuriti i reći ću vam još samo ovo. Dakle, za vas, evo ja se nadam da se vama svidjela ova prezentacija. Ako se slučajno prekinemo, samo da vam kažem da me možete naći na wellnesssolutions.co.uk ili na Facebooku na Wellness Solutions, samo utipkajte Wellness Solutions. Trenutno organiziram u suradnji sa 4 vrhunska centra u Osijeku globalni Wellness Day, Global Wellness Day, odnosno svjetski dan wellnessa, koji se događa u subotu 13. lipnja ujutro od 8 do 18 sati, potpuno besplatno za svu javnost i male i velike. Dođite, družite se sa nama, imat ćemo radionice joge i restaurativne joge i pričat ćemo o novcu i pričat ćemo o tome kako life coaching, odnosno životni treneri nam mogu pomoći da osvijestimo naše emocije koje imamo vezano za novce, a trenutna ekonomska situacija i stres koji imamo zbog ove COVID situacije izuzetno isto može utjecati na mentalno zdravlje, zato dođite, družite se sa nama, povežite se sa Global Wellness Day Croatia. Ako ukucate Global Wellness Day Croatia na Facebooku, tu ćete nas isto naći. Možete također me dobiti na broj 099 403 1780 ako želite rezervirati ili nam se javite u inbox, direktno u inbox. Neke od ovih radionica mjesta su ograničena, mjesta nam odlaze, dođite, družite se sa nama. Mentalno zdravlje je bitno, fizičko zdravlje je bitno. Wellness ne znači samo masaža i sauna, wellness znači svaki dan razmišljanje o tome kako dišemo, kako razmišljamo, kako se odnosimo prema svojem zdravlju. I ovako, na svakom kraju svoga predavanja u Gradskoj sveučilišnoj knjižnici u Osijeku ja obično ponudim besplatne konzultacije zdravlja. S ovom prilikom ponudit ću 5 besplatnih konzultacija zdravlja onima koji se prvi jave u inbox Wellness Solutions, W i S, znači WELLNS, Wellness Solutions. Nađite me na Facebooku, ukucajte moje ime Violeta Mišić-Losako u Google i naći ćete sve informacije o mojim prošlim predavanjima vezanom za akupunkturu i za mnoge druge bolesti i oboljenja. Brinite o sebi, brinite o svom mentalnom zdravlju, pričajte sa drugima, javite se nama, dođite na Global Wellness Day Croatia u Osijeku 13. lipnja. Vidimo se, hvala na pozornosti i sretno sa svime.